Ne, ne žalim što sam išao na akademiju obilježavanja godišnjice Republike Srpske, jednog od entiteta u Bosni i Hercegovini, jer ništa u mojem prisustvu, niti u mojim namjerama nije bilo zbog čega bih trebao žaliti. Dakle, moje prisustvo nije imalo politički karakter, niti je imalo karakter slaganja ili neslaganja sa ljudima koji u Bosni i Hercegovini vode žestoke polemike o tome kako i treba biti ustrojena država Bosna i Hercegovina. Moje prisustvo kao predsjednika Srpskog narodnog vijeća, 8. dakle dan prije službenog praznika na akademiji kojem se obilježavalo proglašenje Republike Srpske, je prije svega